Intervju Medija Servisa. Poštovani gledatelji i gledateljice, dobrodošli u još jedan intervju tjedna Medija Servisa. Danas je s nama jedan od najboljih hrvatskih sportaša svih vremena, bivši skijaš, a sada avanturist i sve ostalo, gospodin Ivica Kostolić. Ivice, dobar dan i dobro nam došli u intervju tjedna Medija Servisa. Dobar dan, lijepo je biti ovdje. Idemo mi krenuti s onime što konkretno sad nije vaš sport, ali je okupiralo ponovo cijelu naciju. Naši vatreni se bore za broncu sutra protiv Maroka, ko bi rekao. Da, ma može se samo reći svaka čast vatrenima. Opet smo u vrhu, opet su nam stvarno osvjetlili obraz, sve su nas razveselili. Na najbolji mogući način pokazali su opet borbenost, pokazali su da usprkos tome što imamo mali broj nogometaša i igrača, uvijek imamo izvrsnu ekipu i težak smo zaloga i za najveće ekipe pobjeđujemo. Ono, ne znam što reći, ja sam oduševljen kao i svaki prosječni Hrvat, tako da sve to teško staviti u par rečenica, ali kapa dolje. Bit će naravno organizirani veliki doček u nedjelju na glavnom zagrebačkom trgu. Ko zna, možda bude slično kao prije 4 godine nakon srebra iz Moskve. Vi ste se isto u svojoj karijeri nagledali i nauživali raznih dočeka. Da, drago mi je naravno da ćemo ih dočekati. Ja sam doživio ja sam 2 put bio na dočeku. 2002. poslije olimpijskih igara, 2003. poslije svjetskog prvenstva. I to su naravno prekrasne uspomene. Jedna specifična atmosfera koju onda pamtite cijeli život. Kako vi gledate na ovakvu situaciju kada se cijela nacija zapravo ujedini oko svjetskog prvenstva ili europskog prvenstva, a često i olimpijskih igara, kada hrvatski sportaši naprave veliki uspjeh? Međutim, konkretno problem hrvatskog nogometa je nažalost stadion. Jel vi vjerujete će se to konačno realizirati? Mora se realizirati, mislim da krajnje vrijeme je da se to realizira. Mislim, mi imamo stvarno vrhunsku reprezentaciju i šteta je da nemamo i vrhunski stadion koji bi se na jedan dostojan način prezentirao, pa ispred jedne, slobodno možemo reći, vrhunske nogometne nacije kako je Hrvatska. Tako da trebamo imati nekakvu odgovarajuću infrastrukturu. I sada si možete zamisliti u kakvim su problemima drugi sportovi ako jedan nogomet se bori toliko oko nekakvog stadiona. Nogomet koji je ipak jedna razina više od drugih sportova u mnogo aspekata. Tako da, apsolutno se treba napraviti taj stadion i da dostojno predstavlja reprezentaciju i na kraju krajeva i Hrvatsku. Nakon ovog dočeka, naravno, vrlo brzo će ponovo jedan spektakl u Zagrebu. Već smo naučeni na ono što se događa na Sljemenu. Nažalost, to bit će samo ženski, ovoga puta 2 puta. Što vi očekujete 4. i 5. siječnja iduće godine na Sljemenu? Prvenstveno od naših cura, naravno. Ja sam sad imao priliku pratiti naše djevojke u Sestrieru i na treninzima tu u Italiji. Mogu reći da su cure u odličnoj formi i sigurno da možemo očekivati vrhunske rezultate. Ja mislim da ako se poklopi dobro, možemo očekivati i postolje. Mislim da su spremne za to. Jer ono što pokazuju na treninzima je apsolutno vrhunsko skijanje. Kada gledamo sa te naše skijašice, ne mogu ljudi, a da ih ne uspoređuju s Janicom. Ona je napravila čudesne stvari. Da sad ne nabrajamo što je sve osvojila, svako ko je prosječno pratio skijanje zna kakva je ona bila skijaška kraljica. Je li to možda prevelik teret za novim curama na njihovim leđima, koji ipak dolaze nakon takve jedne genijalne skijašice na scenu? Gledajte, sad da li je teret ili ne, mislim da se one same ne bi trebale toliko opterećivati s tim što javnost misli. Teško je uspoređivati se s Janicom, to je jasno. Janica je jedinstvena u svijetu skijanja i mislim, apsolutno je, mislim da je nepotrebno se uspoređivati sa tako nekakvom vrhunskom skijašicom. To je naravno, Janica je vozila sve discipline i bila je klasa za sebe.
osvajale, dakle, i pobjede u svim disciplinama. Morate znati da dakle, skijašica ima u povijesti, možemo ih nabrojati tek nekoliko. Tako da sve ove djevojke imaju svoj put i biti vrhunski makar u jednoj disciplini je teško, tako da nama je glavno, odnosno bitno nam je da ih dovedemo do nekakve vrhunske razine, da mogu konkurirati za postolja, da mogu konkurirati za vrhunske rezultate. A to da li će oni postati klasa jednog dana kao Janica, to je jako teško predvidjeti, jer kao što rekoh, takvih skijaša, takvih sportaša ima vrlo malo. Koliko vam je žao što nažalost više nema muškog slaloma na Sljemenu, gdje Filip Zupčić, ali i ostali hrvatski skijaši nažalost su mogli, na sreću su tada mogli pokazati se ispred u svom Zagrebu na pravoj sceni. Pa naravno da mi je žao, naravno da mi je žao. Ta utrka je bila vrhunska, ali nije isključeno da će se ona opet vratiti na Sljeme. Trenutno je takva situacija i u FIS-u, odnosno su nekakva previranja unutar te organizacije koja su utjecala i na tu odluku da se Sljeme ove godine posveti samo ženskim utrkama. Najbitnije je da zapravo zadržimo tu utrku i da Sljeme nastavi tradiciju održavanja svjetskog kupa, a vjerujem onda da će se i kada prilike to dopuste i muški skijaši vratiti opet na Sljeme. Da sad završimo, ajmo tako reći, tim Sljemenom i sa skijanjem. Vi ste sasvim sigurno imate uvid u to koliko se skijanje u Hrvatskoj razvija i koliko ljudi zapravo se želi baviti skijanje, ako znaju, a možda svi ne znaju da je ono dosta skup sport, da je i opasan sport i težak sport i tako dalje. Uz Zrinku Ljutić i ove ostale cure, ima li tu još mlađih koji dolaze i koji bi jednog dana mogli opet naslijediti Zrinku i ostale cure? I muške, naravno. Imamo mlade, također, samo s obzirom da je nas uvijek mali broj, kao i svim drugim sportovima, uvijek postoje određene rupe, odnosno nema direktnog prelaza iz generacije u generaciju, nego ponekad se moramo strpiti da stasaju oni koji su u ovom trenutku, na primjer, u dječjoj konkurenciji. Dakle, sigurno da ćemo nekoliko godina onda uvijek morati čekati dok se zapravo ne napravimo novog vrhunskog skijaša. Mi nažalost nemamo tako veliku bazu skijaša da bismo mogli stalno producirati skijaše i sam ovaj zadatak oformljavanja jednog skijaša je dosta težak i neizvjestan, a osim toga imamo i male brojeve. Pa tako da se hrvatski sustav, koji je stvarno na kraju krajeva prilično djelotvoran, uvijek se jako koncentrira na individualca. Nemamo veliki izbor natjecatelja, pa moramo onda odabrati, i ne odabrati, nego moramo se koncentrirati na one koje imamo i vrhunski raditi sa njima da bi ih doveli onda do vrhunskog nivoa. Tako da ima novih, dolaze, ali ćemo sigurno morati čekati uvijek nekoliko godina dok ta mlada generacija ne stasa, jer nemamo baš ono godinu za godinom skijaše, nego moramo pričekati, na primjer sada, koliko čujem, ti mladi skijaši su trenutno 14-15 godišnjaci, dakle njih ćemo sigurno morati čekati nekoliko godina prije nego se afirmiraju na međunarodnoj sceni i u seniorskoj konkurenciji. Ponovo malo na vatrene. Prije 4 godine kad su naši vatreni osvajali srebro u Rusiji, vi ste već imali u glavi, možda i ranije, zacrtan cilj da ćete napraviti nešto što je svake 4 godine. Radi se o jednoj jedriličarskoj regati samaca, ne jednoj, nego jednoj strašnoj, vi ćete mi reći o čemu je riječ, ali nije to bila jedina vaša, da tako kažem, avantura. Vi ste zapravo osvojili Grenland, imali ste velike problema tamo, na Islandu ste bili, napravili, da sad ne nabrajam sve. Otkud ta nekakva vaša želja za tim avanturama izvan skijanja i što je zapravo, gdje je sad zapravo zapelo na ovoj zadnjoj jedriličarskoj regati?
Pa uvijek sam volio, neću reći avanture, volio sam provoditi vrijeme vani. Od djetinjstva sam jednostavno se volio malo odvojiti od društva, krenuti u prirodu. I to taj put skijaški me također formirao na neki način, pa mogu reći slobodno, odvojenost od društva praktički. Proveo sam jako puno vremena na ledenjacima i to me sigurno formiralo kao osobu. Tako da sam od uvijek volio biti, izlaziti van u prirodu i testirati možda i neke svoje granice. Na kraju se, ako se to spoji sa sportom, na kraju izađu te neke takozvane avanture iz toga, koje su i osobni izazovi. Tako da, osim Grenlanda, jedrenje je svakako vrhunski izazov, jer ipak sve te avanture u polarnim, subpolarnim područjima su zapravo bile još uvijek, pa na neki način, turizam. Nije bilo nikakvog natjecanja. Jedrenje je u pravom smislu natjecanje. I kada sam počeo jedriti za ozbiljno, ajmo reći 2017. godine, sam si zadao cilj da otiđem na jednu od najzahtjevnijih svjetskih regata, to je Rudurum, organizira se svake 4 godine. To je solo prelazak Atlantika, regata, natjecanje, vrhunski izazov, i to je za mene bio dosta veliki korak. Ali drago mi je da sam uspio provesti to. Nažalost, nisam završio regatu, ali taj cijeli projekt je bio veliki izazov u svakom smislu, i jedriličarski, sportski, i menadžerski, logistički i tako dalje. I zadovoljan sam da je to zapravo se završilo uspješno. Ima li još nešto što je sljedeće? Možda imate još nešto za 2024. 2026. Kakvi su planovi? Da, teško je sada planirati daleko unaprijed. Ovaj projekt je sada završen, ali sljedeću sezonu planiram i dalje se natjecati. Ovaj put ću ostati u Sredozemlju. Postoji prvenstvo Sredozemlja za tu klasu u kojoj se ja natječem, to je klasa 40. Isti brod dalje. I onda ćemo vidjeti. Svaka nova sezona je veliki izazov, pogotovo u tom oceanskom jedrenju, jer je to relativno skupi projekt i treba se snaći na različitim razinama. Imate i nasljednike, hoće li biti skijaši? Kako je usmjeravanje roditelja? Teško, dečki su prvenstveno očarani sa nogometom, igraju nogomet, vrlo su aktivni. Naravno, tu su i drugi sportovi, moraju se dobro naučiti skijati, apsolutno. Ali oni sami za sada su posebno očarani s nogometom i to je ono što čemu posvećuju najviše vremena i najviše motivacije. Jesu očarani njima i sestra Janica, otac, naravno, majka, kako su oni? Naravno, da. Mislim da, s obzirom na to da imamo dosta sportaša u obitelji, sport se svakako podupire sa svih strana. Kakve su vam osobne želje za 2023. i možemo možda i pozdraviti naše slušatelje i gledatelje? Pa ništa, evo, ja vam želim svima da imate zdravu godinu, uspješnu godinu i da se svi veselimo ponovo mnogim sportskim uspjesima. Vaše osobne želje za 2023. Isto to, apsolutno. Dakle, samo zdravlje i nakon toga će doći sve. Ivice, evo, isteklo nam je vrijeme, kažu da kad je ugodan sugovornik da bi mogli pričati satima, danima, ali hvala vam na ovih 15 minuta i nadam se da se vidimo možda i u 2023. Hvala vama na pozivu, pozdrav svima. Bio je ovo Ivica Kostelić u još jednom intervju tjedna Medija servisa. Doviđenja. Intervju Medija servisa.